Bog, ja sam Ana iz Ritma stvaranja i danas kratki video za one koji gube moral u manifestiranju i u životu. Prije nego nastavim s tim, podsjećam vas, držim treninge 1 na 1, imam online radionice, a sve to možete istražiti na www.ritmstvaranja.com i tamo se prijaviti. Ok, ljudi, ajmo ovako. Prvo i osnovno pitanje, zašto gubite moral? Zašto gubite moral? Hoću vam dati par primjera. Gledajte, slušala sam nedavno video od Ane Bučević. Većina vas prati Anu Bučević i oduševljena je s onim što je Ana Bučević danas. Prije 1-2 tjedna, ja mislim, ona je objavila video u kojem priča o tome kako je sjela na stolicu ispred Abrahama. I bila je full sretna. Ali ono što je jako interesantno, ona to sama kaže u tom videu, trebalo je 9 godina do te stolice. 9 godina. Zamislite da je usput izgubila moral. Znači, hoću da primijetite dužinu koja je bila potrebna da se osoba, u ovom slučaju Ana, transformira iz one Ane koja želi sjesti na stolicu do one Ane koja je na stolicu sjela. Znači, nije 9 godina prošlo da se manifestacija manifestira u realnosti. Prošlo je 9 godina da se ona konceptualno promijeni iz Ane koja želi sjest u Anu koja sjedi pred Abrahamom. Ok? Ja sam 2008. godine htjela trenirati ljude i otvorila sam obrt. Prvog klijenta sam u svoju knjigu prometa upisala 2019. godine u 4. mjesecu. Prvog. Jer se između toga izdešavao život. I ja sam se polako zajedno sa tim životom, sa svim izazovima i padovima, sa zdravstvenim problemima djeteta, sa zdravstvenim problemima roditelja, sa njihovom smrću, sa rođenjem isto drugog djeteta, preseljenja, učenja, transformacije do prvog klijenta 2019. godine. Jel shvaćate? Jesam gubila moral? Jesam. Ali jel sam isfurala priču do kraja? Mislim do kraja. Tek se zagrijavam. Ali krenulo je. Znači, trebalo je toliko puno vremena da se pretvorim iz one koja želi imati prvog klijenta u onu koja je dobila prvog klijenta. Tako i vi. Ljudi, vi gledate situaciju, ako gubite tako jako moral i počinjete sumnjati u manifestiranje i u sebe, znači da ste preblizu izazovu. Odmaknite se, napravite širu perspektivu. Pogledajte što ste vi sve napravili u proteklih 5 ili 10 godina. Tko ste vi bili prije 10 godina, a tko ste danas? Šta ste znali prije 10 godina, a šta znate danas? Šta ste željeli prije 10 godina, a danas to već imate? Ljudi, nemojte sami sebe ubijati u pojam, uspoređujući svoj trenutačni neuspjeh sa eventualno tuđim uspjehom. To ne valja. To bi vam bilo isto kao da malo dijete koje uči hodat, 3 put se digne na noge i padne 4. put i kaže, a on je tamo već hoda, ja nikad neću naučiti hodat. Jel razumijete? Prestanite gledati samo usku perspektivu. Prestanite držati fokus na svojoj manifestaciji i stavite fokus na sebe. Tko ste vi danas? Što vi danas želite u odnosu na ono što ste bili prije 10 godina? I onda ću vas pitati, da li još uvijek gubite zanos i moral? Svaki dan ste sve bolji i bolji.
I želim vam nešto pročitati, samo jednu rečenicu iz Alkemičara koja me se jako dojmila i želim da zaista razmislite o njoj. Slušajte. Ponovno su krenuli prema vratima samostana. Tamo je alkemičar razdijelio zlatni krug na 4 dijela. Ovo je za tebe, reče, pružajući redovniku jedan dio, jer si bio darežljiv prema hodočasnicima. Dobivam plaću koja nadmašuje moju darežljivost, odgovorio je redovnik. Nemoj to nikad više reći. Život može osluškivati i dati ti manje idući put. Jeste čuli? Nemojte više nikad reći da ste neuspješni, da ste mali, da ste izgubili moral, jer vas život može slušati. I sljedeći put to fakat potvrditi. Dignite se iznad svojih slabosti, ljudi. Zato ste došli tu. Sjetite se dispenzenih riječi. Ako ne možete razmišljati bolje od onoga kako se osjećate, nikad se nećete promijeniti. Pogledajte od kud ste krenuli i gdje ste danas. Neovisno o vašoj manifestaciji. I sigurna sam da ćete biti ponosni na sebe. Dobro? Nikad ne odustajte od sebe. Jer vi ste jedino u što se isplati ulagati u vašem životu. Ljubim vas sve. Ćao!